stvarno 30. Znate da Ana Jovanović ima posebno vrijeme. U srcu svakog dužnosti. Ćemo mi moći odmah krenuti s pitanjima, no? Da, evo. Zanimljivi stvari. Sekundi. Ministre Banožić, demantira vas predsjednik Republike za odlazak vojske u Bugojno, demantira vas načelnik glavnog stožera sa dopisima. Tko tu govori istinu? Ja ću danas pustiti dokumente van, jer vidim da očito ne vrijedi, pošto dobijam hrpu uvreda na osobnoj razini, da sam lažao, da sam čovjek koji želi loše sustavu, a iz te odluke će se jasno vidjeti nepoštivanje zakona o obrani. Vidjet će se jasno da se donose odluke temeljem odluke predsjednika. Vidjet će se da se na mene radio jedan pritisak, iako sam pristojno tražio da se dostavi zahtjev za počasnu zaštitnu bojnu koja je trebala otići na događaj u Bugojno u ožujku, da se dostavi na Ministarstvo obrane kako bih ispisao odluku. Načelnik Hran je znao da on jednostavno ne može izdati odluku jer zna da je u suprotnosti sa zakonom obrani i onda je tražio od mene zamolbu. Isto tako ćete vidjeti odluku u kojoj piše da sam na osnovu toga što je zamolbu napisao načelnik glavnog stožera napravio odluku da hrvatski vojnici ne budu zaustavljeni na granici. Ali ono što sam danas htio reći prije vaše pitanja, to je da je današnji dan u Vukovaru, ovdje smo se našli svi da bi obilježili 30 godina od stradanja mještana građana Vukovara u bitki za Vukovar, 69 ljudi koji su poginuli u Lušcu i svih onih članova obitelji koji dan danas traže svoje najmilije. Ja sam izbjegavao u konačnici izjavu bilo kakvu dati danas, jer mislim da nije niti mjesto ni vrijeme. Međutim, predsjednik Milanović, jednostavno ne poštujući nikada niti žrtvu Vukovara, niti ono što se dogodilo ovdje, učinio danas ovaj performans koji je samo još jedan u nizu oblačenja i mene i Hrvatske demokratske zajednice i cijelog sustava obrane ulačići nas u nekakve sitne politikanske igre. Vi ste vidjeli da nakon polaganja vijenaca je bila misa. Ja sa svojim užim članovima tima otišli smo na misu zadušiti za sve poginule ljude, oni su otišli ovdje na kavu dogovarati ova sitna strančarenja i dogovarati buduću politiku Republike Hrvatske. To najbolje govori o sprezi šta to Zoran Milanović radi kao predsjednik. Ne bavi se državom, ne bavi se zakonima, ne bavi se provođenjem, nego se bavi upravo sitnim strančarenjima sa nekakvim polupolitičarima, ne bi li na taj način pokušao izvrnuti vlast i na taj način pokušao sebe oživjeti. Ovo najbolje govori u prvom tome jeziku koji govori, to je jezikom najobičnijih uličara i ja ne mogu jednostavno prihvatiti, nikada se nisam u svojim izjavama nastojao obraniti na način da jednostavno ne uvrijedim nekoga, a da pokažem što je istina. Ali 7 puta ako vas neko nazove lažom iz ureda predsjednika i kaže onda, i lijepo vam kaže da to prate strani mediji. Ja kad sam bio u Briselu, kad sam bio prošli tjedan, pitao me kolege što se događa. To su kolege susjedstva. Svi vide što se događa. On radi jednostavno međunarodnu štetu i radi veliki problem Republici Hrvatskoj. To nije uloga predsjednika Republike Hrvatske. Tumačenje zakona na njegov način kada je bio na vlasti kao premijer i tumačenje zakona sada kada je danas predsjednik najbolje govori o njegovom karakteru. On je svoju kampanju vodio kao predsjednik s karakterom. To je čovjek bez karaktera. Nazivati nekoga danas pogrdnim riječima lažljivca, nazivati nekoga opuškom, da će on nekoga umiroviti, najbolje govori koliko u kojoj on uvezi u trenutku psihičkoj fazi. Nije dobar za Republiku Hrvatsku, osobito što je to danas napravio u Vukovaru, mjestu u kojem se u svakom trenutku mi prije svega moramo razmišljati o Vukovarcima i njihovim osjećajima. Ja sam za vrijeme rata, rekao sam, bio dijete, bio sam u ratnom području, kao i mnoga djeca u ovom području. On nije bio. Znate što je trebalo 91. godine kad ste bili vojni obveznik? Kakvu ste vi vezu morali imati da ne budete uključeni u Domovinski rat? Neka sram i stid može biti da danas on pokušava uz pomoć nekakvih polulikova okupiti hrvatske branitelje i nazivati sebe nekakvim dijelom malih dobrih ljudi. To je priča najobičnijih performansa u kojem on pokušava obući sve nas. Sve nas, ljude koje želimo čestito i pošteno živjeti u Republici Hrvatskoj. Kada je bio premijer, u istoj ovoj Slavoniji se tako kunio, da Bog da mi se desna ruka osušila, Slavonija, ako te zaboravim. Najviše mojih kolega,
najviše mojih vršnjaka je upravo otišao iz Slavonije za vrijeme mandata Zorana Milanovića. Bio je najlošiji premijer, a sad je najlošiji predsjednik. A pokušava se držati iznad svih predsjednika koji do sada su bili. Tumačenje zakona kojima je prisilio Roberta Hranja, admirala, i prisiljava ga i dan danas, što ste mogli vidjeti po dopisima koji dolaze preko ureda predsjednika. Svi vi koji pratite obranu znate da načelnik glavnog stožera tek u suglasnost Ministarstva obrane, ministra obrane, može stupati van u medije. Izvrće zakon onako kako njemu odgovara. Da li je to predsjednik, prvi čovjek države koji treba biti primjer kako se treba poštivati zakon? Ne. Učinio je to na svakom momentu. I onda kad nema argumenata, kad mu sve pokažete papirnato, kao što ću pokazati danas za ovo Bugojno, onda imate slučaj da vas počne nazivati lažem, omalovažavati, vrijeđati itd. To nije čovjek koji treba predstavljati Hrvate u svijetu, to nije čovjek koji treba širiti izgled onako što je Hrvatska. Sram ga može biti za ovo sve što je izrekao danas ovdje u Vukovaru. Ja sam dijete koje dobro osjetio rat, ja sam dijete koje poštuje hrvatske branitelje, ja sam dijete koje dobio uvijek podršku od branitelja u svom radu, u svom razvoju, odgajao sam s njima i razumijem ih jako dobro. I danas kad sam otišao na misu, otišao sam iz poštovanja prema tim ljudima, a ne u birtiju na kavu. Ministre, zašto ako je postao problem s papirologijom, kažete da jeste i da ćete ga danas objaviti, to niste objavili u ožujku? Dakle, ovo je niz od 100 i 120 do 130, točno, ne mogu sad reći točno broj, mislim da je 126 raznih zapovjedi u kojima je korišteno i materijalni resursi, ali i ostale dijelovi Hrvatske vojske, koje sam upozoravao Hranja svaki puta dopisom da to što je donešeno nije u skladu sa zakonom i mislio sam objediniti u svom godišnjem izvješću koje u konačnici ide na vladu, ide na saborski odbor, ide u sabor. A dio troškova financijskih koje nastaju donošenje tih odluka jasno je skazati u proračunu. I nakon toga neka sabor pokrene svoju proceduru, ono koje je u nadležnosti. Znači, to je jednostavna stvar. Ali za svake te odluke je znači stajalo to moj dopis da nisu u skladu sa zakonom. Zašto niste odmah u ožujku reagirali onda na ovu situaciju? Jesam, tako što sam spasio Hrvatsku vojsku da nema međunarodni skandal. Dakle, 17. vidjet ćete iz dopisa, počinje 17. je predsjednik donio odluku o tome da ide 4 pripadnika počasno zaštitne bojne u Bugojno. I u redu je da su bili tamo. U redu je, znači imali smo ljude koji su imali posebne počasti. Imali smo ljude koji su bili za sanici ureda predsjednika, ureda vlade. U redu je da je vojska bila tamo, ali nije u redu da je već tada pokazivao jasne znakove da ne želi suradnju sa ministarstvom obrane, nego da ne želi suradnju sa ministrom obrane. Da budem točan. Jasno je rekao da on neće slati, to je Hranj u konačnici u svom dopisu rekao da neće slati na ministra obrane. A Hranj ne može napred na osnovu odluke predsjednika, može slučajno napred na osnovu odluke ministra obrane temeljem zakona, to mu eksplicite napisano u članku. Kako ćete vi dokumente objaviti koji će demantirati Hranjove dokumente da je on vas tražio potpis dva dana? Hranje u svome dopisu rekao u biti istinu. Samo je jednu stvar zaboravio, da je u tom prvom dopisu pisalo temeljem odluke predsjednika. Sve on napisao kako je bilo. Znači ja 18. imam dva Hranjeva zahtjeva. Jeste vi onda štopali to dva dana? Molim? Jeste vi štopali onda potpis dva dana? Odluku, ja sam čekao zahtjev iz ureda predsjednika. Znači ja moram dobiti zahtjev da bi napravio odluku. Ne mogu dobiti, kako sam na kraju napisao, temeljem zamolbe Hranja. Temeljem zamolbe načelnika glavnog stožera. Ljudi, pa šta radimo? Imate odluku, temeljem odluku se ispisuje zapovjed. Stvar je jasna ko dan. Kogod je bio u sustavu vojske, samo neko očito ko nije proveo dan u Hrvatskoj vojsci, ne može niti razumjeti kako se Hrvatska vojska funkcionira. I onda ovo situacija inačenja. Vi ste čekali dopis iz ureda predsjednika za Bugojno, a predsjednik neće s vama komunicirati nego šalje preko Hranja. Dakle, zašto neće komunicirati sa mnom od prvog dana, to neko on objasni. Znači imate Roberta Hranja, to je način glavnog stožera koji temeljem zakona o obrani funkcionira kroz odluke, ona se ispisuje zapovjedi koja se dalje spušta na niže razine i ona se izvršava. U ovom slučaju imate jasno nepoštivanje zakona obrane, jasno nepoštivanje ministarstva kao institucije obrane, jasno nepoštivanje člana vlade, jasno nepoštivanje vlade. I to vam je jedina istina cijele ove priče. Znači, ja jedino što sam mogao u tom trenutku napraviti, to ste puno puta vidjeli, mnogi su zamjerali kako zatvaram jednostavno informacije prema van, nastojao sam to riješiti unutar 4 zida da se Hrvatska vojska ne sramoti. Unositi dnevnu politiku Hrvatsku vojsku je najveći problem koji radi Zoran Milanović. I to sada rade preko Roberta Hranja. Onaj dan u Požegi kada me zabranio govoriti, ja sam rekao Robertu Hranju, ako se ne možeš oduprijeti zahtjevima predsjednika, ako ne možeš postupati u skladu sa zakonom obrani, nemoj obavljati ovu dužnost. To je ono tumačenje ostavke. I Robert Hran je rekao da podnijet ću je. Ili tom čovjeku je i nekoliko puta mi to rekao u razgovoru, da ne može, neka ga razriješi, da ne može više tako ponašati. Znate li koliko puta su generali dobili zabranu da polažu vijenac samo? Halo?
generali Hrvatske vojske dobiju zabranu da polažu vijenac sa ministrom obrane. Pa šta je to nego jedna jadna politika iskompleksiranog čovjeka? On je psihijatrijski slučaj. Ako sam dobro shvatio, 120... Između 120 i 30 zapet nego u ovom trenutku. Koje su po vama sporne. Što ste čekali do sada? Pa niste li vi na neki način sudionik u tome što ste to puštali da tako prolazi? Sad sam to odgovorio. Dakle, mi nakon godišnjeg izvješća, kada završite fiskalnu godinu, napišete jednostavno izvješće na šta su korištena sredstva i u tom izvješću bi ja napisao taj dio, znači odluka koje su bile sporne. Te odluke onda iza toga idu na vladu, vlada upućuje u sabor, prolaze saborski odbor, a zna se onda dalje pokreće proceduru. Kako ćete vi, predsjednik, dalje surađivati? Da li postoji uopće mogućnost da vi i predsjednik i na kraju sada i premijer zajedno surađuju, da sustav dalje normalno funkcionira? Dakle, ovako, da pojasnimo taj dio. Vidite da cijelo vrijeme pokušava ući premijera u nešto što jednostavno imate jako jednostavno razrađeno. Imate predsjednika Republike, ministra obrane, načelnika glavnog stožera. To su tri osobe koje funkcioniraju u resoru obrane. U ovom trenutku mi jednostavno nemamo suradnju gdje predsjednik ministarstva obrane. Dok se ta suradnja ne promijeni, od toga nema ništa. Puno puta me prozivao za nekakve briefinge gdje nam dolazim. Briefinge za koje nikad nismo imali sjednicu, poziv, niti dnevni red, niti zapisnik, konačno si toga. Ti su bili nikakvi briefinge. To je bio ono najobičnije teferić. Sjedili smo tamo, pili kavu i slušali nekakve njegove životne uloge. Katastrofa. I sad ću meni pričati o stanju vojsci. O stanju vojsci se prvi puta dobija kad mu je Hranj i ja, kad smo mu napravili prezentaciju, rekli što je slabosti vojske. Mene će prozivati za slabo stanje. A vidjet ćete sada kad se izvuče proračun kako izgleda. Pa u njegovom mandatu najmanje se ulagalo u vojsku. Najmanje se ulagalo u vojsku. I on će sada držati slovo u materijalnom stanju. On će sada držati slovo kad je podizao helikoptere i brodove i odlazio ko zna gdje, stavlja oznaku tajnosti, samo zato da se ne zna kuda je on putovao. Pričat će o štićenim osobama. On je danas rekao, predsjednik rekao da s vama ne može nikakvu dalje, ne vidi nikakvu mogućnost dalje suradnje s vama. Ne vidi on je od prvog dana, samo zato što sam član jedne stranke. Znate, to je, ja nisam na zvoncu. Ja sam došao ovdje kao častan čovjek, ja ću poštivati zakone Republike Hrvatske, a on kao takav neka poštuje i sam. U konačnici on je donio taj zakon. On je donio zakon kada mu nije odgovaralo da predsjednici koji su u tom trenutku bili aktualni budu vrhovni zapovjednici koji su tada imali zakonsku formu. On je donio ovaj zakon. Sada ga prvi ne poštuje. Najbolje govori o njegovom karakteru. Za što si bio 2015. godine, za što si danas? Predsjednik je danas rekao da nisu bili isti kriteriji kod odluke o zapovjedniku Bučulu kao i kod brigadnog generala iz Delnica. I danas je spomenuo da je otišao zbog afere kokain. Dakle, što možete na to reći? Samim tim, kada nije ponudio prijedlog da Burčul ostane godinu dana kako je imao mogućnost po zakonu, najbolje govori daje njegovu sliku što on misli uopće o Burčul, nego je htio zadržati 2,5 mjeseca samo da se može izgraditi nekakvu svoju osobu da je dovede tamo pod izgovorom nekakve priče da je to eto njegova neposredna blizina. Dakle, Burčul kao takav njega uopće nije zanimao i to je jasno pokazao 2,5 mjeseca. U Burčulu sam ja prije toga razgovarao upravo sa načelnikom glavnog stožera koji isto u konačnici nije bio zato da se produži 2,5 mjeseca, što je u konačnici pokazao rješenjem o tome da brigadir Burčul neće ostati više zapovjednik. Iza toga imate što? Pritisak na Hranja. Hranj mijenja odluku na način da se meni dostavlja odluka bez moje suglasnosti. Dakle, to je klasična derogacija zakona. Znači, zakon o obrani u tom trenutku jasno kaže da mora biti suglasnost ministra. Ne možete postavljati zapovjednike samo zato što je to vama volje. Što je s ovom drugom odlukom? Drugom odlukom vezano za ovoga zapovjednika u Delnicama. Zapovjednika Turalije, znači meni je jednostavno Hran rekao da je on to iskomunicirao sa predsjednikom. Znači, ni dvojica su komunicirali, ja sam dao suglasnost. Tako da ne znam više šta, kom više laže. Znači, ja ću očito morati objavljivati i sramotiti doslovno instituciju ministarstva obrane na način da izlazi dokumente van, ali ja ne vidim drugačiji način kako da se obrani. Znači, ovakva agresija, ovakve laže, ovakva petljanja, to još nije viđeno u hrvatskoj povijesti. Kako može reći za brigadira, za brigadnog generala Turaliju kad je sam pristao na to? Znači, on je to iskomunicirao s Hranjem. I sada će meni to poturati po stol. A sram ga može biti. Sram ga može biti. Apropo korištenja vojnih resursa od strane predsjednika, kažete sada oznake tajnosti je li pretjerano korišteno, inspekcija sve istražuje. U ljetu 2020. razgovarali smo na istu temu, rekli ste sredstva su tu da se koriste. Sredstva su tu da se koriste, da, zna se za koje stvari, a ne za to da radite privatna putovanja. To sam vam zamjerio jako, što ste tu tezu izvrnuli mi u javnosti, zato što se sredstva se znači koriste, zna se u koju svrhu.
zna se u koju svrhu, da vi možete se poslužiti sredstvom ako je to u okviru nekakvih broja sati, vježbe ili nešto. Baš da ćete mi otići na privatno putovanje, ne. A što niste tato rekli? Evo sam, jesam, to sam govorio, znači ja sam govorio s vama, sam baš imao intervju i to sam govorio. Niste. Jesam. Niste uopće eksplicitno rekli ništa, niste uopće kritizirali. Dakle, imate materijalne resurse koji naravno da se u Hrvatskoj vojsci koriste, ali ne za privatne stvari. Bilo je mene neki dan pitanje za službenu karticu. Kolegica vaša novinarka je ostala začuđena kad sam rekao da nisam koristio nikada provukao službenu karticu. Znači, to je jedna stvar jako bitna danas. A ja bih volio da kaže gdje je to predsjednik hodao sa materijalnim resursima Hrvatske vojske. I zašto uopće ovo napravio što je napravio Požegi? Zato što ne osjeća Hrvatsku vojsku, ne živi sa Hrvatskom vojskom. Od taj prisega tim istim ročnicama i ročnicima koji su ušli u sastav Hrvatske vojske bila je jedan od najsvečanijih dana. On je to njima upropastio 7-minutnim programom, svojim performansom u kojem je on trebao ispoljiti šta? Pričam se. Ispoljiti šta? Svoje nekakav, svoje psihičko stanje. Čem je problem? Ostavi se Hrvatske vojske. Načelnik u Hranju zamjeram što jednostavno mora on obavljati zakon obrane. Ja nikada nijednom trenu nisam njima rekao, dečki, ovo ne može, ili da sam tjerao nešto. A same se tako pokušava prikazati. U biti je poanta u tome da jednostavno predsjednik Republike Hrvatske koristi ovlasti koje su propisane u Ustavu gdje kaže da vrhovni zapovjednik točka. Dalje se sve rješava zakonom obrane. Zakon obrane je jednostavan, on ga je donio, zna ga jako dobro, a sad ga derogira. I tu završimo priču, danas smo u Vukovaru, dan je pijeteta, ulazimo u velike dane za Vukovar, ja ovdje osjećam se sa svim ljudima u Vukovaru, osjećam se s ljudima u Vukovarsko-srijemskoj županiji, dobijam podršku hrvatskih branitelja, niko ne drži da je ovo čovjek koji treba predstavljati hrvatsku državu. Dozvolite mi zadnje pitanje, govorite da je predsjednik psihički bolesnik, premijer govori o puzajućem državnom udaru, kršenju zakona obrani, smatrate li da je vrijeme za opoziv predsjednika? Naravno da je, odavno je bio, a da pogledate jednostavno njegovo ponašanje, da li bi vi zaključili nešto drugo osim ovog što sam ja rekao? Hoće li HDZ krenuti? Odgovorite mi na pitanje. Hvala kolege. Hoće li Hvala. HDZ pokrenuti opoziv? Hvala. Hvala. Ništa, sve okej. Okay. Odpera. I baš ko ministar...